Više od 1600 novo zaraženih na dvostruko manje stanovnika nego u Hrvatskoj. To su današnje zabrinjavajuće brojke koje stižu iz Slovenije. Kako se naši susjedi bore sa ovim izazovom, saznat ćemo uživo iz Ljubljane. Drago mi je da mogu u programu N1 pozdraviti Mihu Rešnika, kolegu sa slovenske televizije Kanal A. Dobar dan, dobrodošli u naš program. Dobar dan, pozdrav Domagoje. Koje su posljednje informacije, koliko je u ovom trenutku dramatična situacija u Sloveniji, u slovenskom zdravstvenom sustavu i možemo li spekulirati o eventualno novim potezima vlade? Da, danas je bila sjednica vlade, sad će za koji minut i preskonferencija na kojoj će nastupiti premijer Janez Janša. To što će on biti na presici, to znači da slijede nove stroge mjere. On se ne pojavlja često na konferencijama. Neslužbeno sam saznao da idemo ponovo u lockdown, znači ne znamo još detalje, ali sličan kao što smo imali i na proljeće, znači zatvara se skoro pa sve. Školski odmor je sljedeći tjedan, tako da će škole i vrtići i onako biti zatvoreni, ali od prodavnica ostaje otvoreno samo ono što je hitno, znači hrana i tako dalje. Sve se zatvara, frizeri, automehaničari, lokali su već zatvoreni od ovog tjedna. Imamo i policijski sat, zabranjeno kretanje od 9 naveče do 6 ujutro i zabranjeno kretanje između regija. Baš je danas i zadnja slovenska regija postala crvena. Miha, trošak takvog pristupa lockdownu, koliko Slovenija može izdržati takav pristup? Pa teško je, već je bilo puno posljedica već i na proljeće, kad smo zaključali državu, kad smo zatvorili sve. Sad ja mislim da će biti još gore, pošto su neka poduzeća već u strašnoj krizi, već od proljeća. I premijer Janša rekao je da financije koje su bile na proljeće, znači tamo su još bile neke rezerve što su se mogle davati poduzetnicima, da sad tih rezervi više nema. Tako da je veliko pitanje, zato je i bio ministar gospodarstva Zdravko Počivavšek protiv toga da idemo ponovo u totalni lockdown, ali pošto zdravstveni sustav više ne mislim, stvarno su u teškoj krizi i rekao je ministar zdravstva Tomaš Gantar da zdravstveni sustav ne bi izdržao da ostajemo na tim mjerama što smo ih uveli u ponedjeljak, a te će mjere djelovati tek za dva tjedna. A sad imamo takve podatke strašne, znači cifre se udvostručile u ovom tjednu samo i na intenzivi, kako i na intenzivi i na respiratorima i ponestaje bolničkih kreveta, da moramo, znači, za dva tjedna, najmanje dva tjedna u skoro totalni lockdown. Nadajući se zapravo da će se usporiti rast, jer teško je očekivati da bi vrlo brzo brojke mogle padati, zar ne? Da, barem da se taj rast zaustavi. Kao što sam rekao, imamo školski odmor sljedeći tjedan, tako da je vlada sad iskoristila to razdoblje kad su škole i vrtići i sve ostalo je onako zatvoreni, pa ćemo vidjeti poslije tog školskog odmora da li sad te brojke da se barem zaustave. Spomenuli smo već da je uveden policijski sat. Koliko to ima smisla kao mjera i kako to funkcionira u Sloveniji? Pa nakon 9 naveče nema kretanja vani osim u iznimnim slučajevima, ako se odlazi na posao ili se vraća s posla ili neki drugi hitni slučajevi. Recimo ministar unutarnjih poslova Aleš Hojs rekao je da u primjeru da kod kuće pukne cijev, da se spriječi poplava, može doći vodoinstalater i to sredi. Znači samo hitni slučajevi, inače kretanja nema. I Slovenci, ko što smo vidjeli prekjuče i sinoć, toga se dosta drže. Bilo je malo protesta u Mariboru prvi dan tog policijskog sata, nekih 50, možda stotinjak protestnika koji su se brzo vratili pošto je došla policija i nije bilo većih problema. Slovenci se tih mjera, iako su jako stroge, drže.
Što je pak sa političkim kontekstom u kojem se razvija ova kriza? U Hrvatskoj žestoka rasprava između oporbe i vladajućih. Oporba smatra da je naš premijer suprotno onome što je bio duh Ustava zaobišao Sabor kada je počeo odlučivati o ovim mjerama. Sada se očekuje da u slučaju da bi mjere ponovno krenule u smjeru radikalnijih, da se traži potpora Sabora. Kako izgleda taj politički aspekt u Sloveniji? Pa kod nas je tako, preko parlamenta idu samo takozvani protukorona paketi, tamo su mjere za pomoć gospodarstvu i tako dalje, a što se tiče tih mjera, zabrana kretanja i tako dalje, to ide sve preko uredbi vlade. Znači, bez parlamenta, zato, tako je bilo i na proljeće, zato su već tada stavili to na Ustavni sud, ali je Ustavni sud rekao da nije protuustavno, ali da mora vlada svaki tjedan te mjere evalvirati i svaki tjedan posebice razmišljati da li su te mjere još uvijek potrebne. Što se tiče oporbe, vladine mjere ne kritiziraju, pozivaju ljude da se tih mjera drže, to je prvo. Kao drugo, kažu da je loša komunikacija, da vlada ne komunicira dobro tih mjera, što su i ljudi kod nas sami primijetili, tu smo stvarno imali puno problema. A treća stvar je ta da se oporba kod nas bavi sa svim drugim stvarima što ih sad radi vlada. Recimo, ima puno, mijenjaju ljude u vrhu policije, na NPU, to je takozvani slovenski FBI, i na drugim nezavisnim agencijama stalno Janšina vlada mijenja ljude i oporba se sad svodi na to i zahtjeva izvanrednu sjednicu u parlamentu i tako dalje, ali istovremeno i računa da bi neko iz Janševe koalicije, neko od njegovih partnera koji su u ALDE, znači kod liberalaca, da se pridruže, da se vrate nazad ka svojim partnerima u lijevoj oporbi i da stvore neku novu koaliciju, znači lijevu koaliciju, da poslije pola godine opet Janšu bace sa vlasti, ali za sad ništa ne izgleda da bi u tome mogli i da uspiju. Vratimo se samo još nakratko na samome kraju ovim dnevnim aktualnostima vezano za korona krizu s kojom se suočava cijela Europa. Što je najveći problem u zdravstvenom sustavu trenutno u Sloveniji? Koje su to točke, koje su to bolnice ili koji su to odjeli ili koji segment borbe protiv korona krize ili možda neki drugi segment? Pa gotovo sve bolnice imaju stvarno velike probleme, pošto su sad već osoblja ima dosta zaraženog. Tu ima i onako imamo premalo osoblja, premalo liječnika, premalo medicinskih sestara. Sad ima tamo i zaraza u medicinskom osoblju, tako da tu stvarno imamo veliku krizu. Ponestaje polako kreveta. Mi svakog dana trebamo 10 do 12 novih kreveta i još uvijek nemamo specijaliziranu COVID bolnicu. Tu imamo problema. Vlada je htjela u Topolšici, od bolnice Topolšica napraviti COVID bolnicu, ali lokalna zajednica je bila protiv toga, tako da još uvijek tu vlada nije našla rješenje i stvarno je osoblje, zdravstveno osoblje na rubu. A respiratora ima dovoljno, samo treba još da se dopune nekom novom opremom. Znači, respiratora je dovoljno, ali nisu svi u redu, treba ih još malo dopuniti sa opremom. Čini mi se da je tu slična situacija kao i u Hrvatskoj, utoliko što liječnici i medicinske sestre upozoravaju ovdje, brojite previše aparate, a premalo brojite situaciju vezano za nas koji te aparate moramo opsluživati. Tako je. Mi rekli su, mi imamo i vojnu bolnicu spremnu sa 140 kreveta, ali je problem jer nema osoblja koje bi radilo. Ima nekog vojnog osoblja, ali ne dovoljno. I ja mislim da tu stvarno sve zemlje u Europi pa i po svijetu imamo slične probleme. Miha, hvala na ovome uključenju. Miha Orešnik sa kanala A izvijestio nas je o aktualnoj situaciji u Sloveniji. Slovenija, koja ima dvostruko manje građana nego Hrvatska, ima brojke ovih dana koje su sumjerljive Hrvatskoj. Prema neslužbenim informacijama, vlada bi već danas mogla razmišljati o lockdownu. Miha, hvala na uključenju. Hvala, pozdrav.